Zemlje članice Europske unije pred velikim su izazovima, a izazovi su i pred onima koji to tek žele postati, primjerice Srbija, koju je Hrvatska blokirala otvaranje poglavlja 23. Pogledajmo prilog. U svibnju 2014. godine Republika Hrvatska bila je friška, jedva godinu dana stara 28. članica Europske unije, čiji su državljani po drugi puta izašli na izbore za Europski parlament. Logikom EU kvota Hrvatska je izabrala 11 eurozastupnica i zastupnika na mandat od 5 godina. Na vlasti je Kukuriku koalicija, a predsjednika Republike Ivo Josipovića krajem te 2014. godine čekali su izbori za drugi predsjednički mandat koji na kraju osvojio nije, a Hrvatska je dobila prvu predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović. Europa se do 2014. već suočila s terorističkim napadima, dogodilo se i Arapsko proljeće, a velika globalna gospodarska kriza koja je zahvatila Europsku uniju počela je jenjavati. U našem mikrookruženju počela je arbitraža oko Piranskog zaljeva, a Srbija se tek spremala za početak pregovora oko ulaska u Europsku uniju. Danas, skoro dvije godine kasnije, Europska unija, kao uostalom i cijeli svijet, suočena je s nekoliko, u ovom se trenutku čini, nerješivih problema. Migrantska kriza, koja se baš i ne nazire kraj, iako se svi ufaju u dogovor koji je EU postigla s Turskom, te stalne prijetnje terorističkim napadima koji su sve češći i sve brutalniji. Posljednji u nizu ove je briselski izveden od strane pripadnika takozvane Islamske države, u kojem je poginulo više od 30 života, a život u Belgijskoj i jednoj od europskih prijestolnica učinio prilično nesigurnim. Nesigurnija nego ikad je cijela Europa, ali i šire. Neslavno je propala i arbitraža sa Slovencima jer su nas htjeli smuljati, a nesigurna je i Srbija oko svog ulaska u EU. Na putu joj se prepriječilo poglavlje 23, točnije želja Hrvatske da Srbija ukine zakon o univerzalnoj jurisdikciji kojim se Beograd, neovisno o regulama o pravosudnoj suradnji i europskim uhidbenim nalozima, praktički proglasio mini Hagom i centrom procesuiranja svega što se dogodilo na području bivše Jugoslavije. Silom baš tog zakona na 12 godina zatvora osuđen je Veljko Marić, a optužnica podignuta i protiv Vladimira Šeksa. Hoće li i kada Srbija suspendirati taj zakon, a Hrvatska im odblokirati pregovore, tek će se vidjeti. A generalno, novi, doduše neformalni test Srbiji, bit će i reakcije, osobito službene, na jučerašnju presudu ratnom zločincu Radovanu Karadžiću, koji je zbog ratnih zločina osuđen na 40 godina zatvora. Ova je presuda test za kreatore postratne politike u BiH, između ostalog dakle i Europsku uniju, jer Karadžić je osuđen, ali Republika Srpska, proizvod uz Miloševića i kompaniju upravo njega, ostaje. S nama su u studiju gospodin Ivo Josipović, bivši predsjednik Republike Hrvatske, gospođa Marijana Petir, HSS, zastupnica u Europskom parlamentu i gospodin Andrej Plenković, HDZ, također zastupnik u Europskom parlamentu. Dobrodošli u emisiju. Hvala na pozivu. Gospođo Petir, gospodine Plenković, vi ste ušli u Europski parlament kada je Hrvatska još uvijek bila friška članica. Pa evo, koje je bilo vaše viđenje Europske unije tada i danas, nekakva usporedba za početak? Gospodine Plenković. Pa dobro, ja sam se bavio tom temom zadnjih 20 godina, u biti cijelu svoju profesionalnu karijeru, tako da mogu iz različitih kuteva, od studentskih nevladinih udruga pa do diplomata, kasnije i naravno državnog tajnika, saborskog zastupnika, europskog zastupnika, promatrača u Europskom parlamentu, vidjeti taj proces kroz jedan dugi period. Bio je to vrlo zahtjevan put, mislim da smo imali prilično velika očekivanja, ali nitko od nas koji smo u tom procesu zadnjih dva desetljeća nije očekivao ovakav kontekst u momentu kad će Hrvatska ući, dakle 2013. nakon nagomilanih unutarnjih kriza Europske unije, od institucionalne, financijske, gospodarske krize Schengena, krize eurozone, pa u krajnjoj liniji do krize povjerenja u europske institucije. Istodobno naš ulazak nakon niza komplikacija od suradnje sa Haškim sudom, otvorenih bilateralnih pitanja, izmijenjene metodologije pregovora sami, jedini nakon Grčke u povijesti proširenja Europske unije. Tako da taj cijeli kontekst nije donio onu očekivanu gospodarsku konjunkturu, dakle jedan brži ekonomski, socijalni, povećanje socijalnog standarda naših građana, kao što su imale članice Srednje i Istočne Europe koje su ušle 1. svibnja 2004. To je možda najvažnija distinkcija, a naravno izazovi s kojim smo sada svi suočeni od migrantske krize, velikog tog svojevrsnog vatrenog obruča u susjedstvu Europske unije, bilo da je riječ o Mediteranu, Bliskom Istoku,
istoku ili susjedstvu nas i Rusije, dovodi nas u nova iskušenja izazova, prijetnja terorizma, kao što vidimo, je kapitalno pitanje broj 1. Gospođo Petir? Pa ja sam naravno uvijek bila osoba koja je zagovarala ulazak Hrvatske u Europsku uniju, zato što smatram da je jako važno sjediti za onim stolom za kojim se odluče, i vidjeli smo na koji način je to izgledalo kad su drugi odlučivali o nama. Mi sad imamo tu povijesnu šansu i trebali bi ju koristiti na bolji način nego što smo koristili do sada, a to je moguće jedino ako svi zajedno surađujemo. Tako da ja očekujem od nove vlade Republike Hrvatske, naravno i od predsjednice koja je već pokazala da je spremna na tu suradnju, da pokušamo detektirati osnovne nacionalne interese Republike Hrvatske i da onda, zastupajući to, zanemarimo političke razlike i ono što nas razdvaja i pokušamo napraviti što je moguće više za dobrobit hrvatskog naroda. Ono što mene možda malo u ovom trenutku brine, osim naravno ove situacije sigurnosne koja je dosta zabrinjavajuća, jesu i dvostruki kriteriji koji se koriste u Europskoj uniji kad govorimo o proširenju. Prvo je rečeno da neće biti proširenja, onda vidimo da su pregovori sa Srbijom otvoreni, da je Srbiji dozvoljeno da bilateralna pitanja i otvorena pitanja rješava tijekom pregovora, dok se recimo za Republiku Makedoniju koriste potpuno druga pravila, čime Europska unija sebi narušava kredibilitet, i ovu priliku koristim da još jednom pozovem sve institucije Europske unije da Makedoniji također otvore pregovore, zato što je to Makedonija zaslužila. Prije nego krenemo dalje u potankosti, gospodin Josipović, kada su gospodin Plenković i gospođa Petir ušli u Europski parlament, vi ste tada bili predsjednik Republike Hrvatske, koje je vaše neko viđenje Europe tada i danas, odnosno Europske? Evo, ja sam bio predsjednik u vrijeme kad smo mi zaključili pregovore, potpisao sam zajedno sa premijerkom Kosor pristupni sporazum. Imali smo velika očekivanja, tako je. Prvo bih rekao da smo mi kroz pregovore sa Europskom unijom sasvim sigurno postali bolje društvo. I meni je žao što moram konstatirati da od 2013. kada smo imali konstantan rast kvalitete društva, ne ekonomski, to izdvajamo, ekonomski problemi su po strani ovog trenutka, ali u svim drugim aspektima je Hrvatska napredovala. Nažalost, od kad smo ušli u Europsku uniju, kao da smo se opustili, kao da smo postigli neki cilj nakon kojega više nemamo što raditi ozbiljno, jel? I mislim da smo ušli u jedan period, tamo negdje od kraja 13. kada sve institucije Hrvatske države ne rade onako, pa rekao bih i šire društvo, onako kako su to intenzivno radile na ostvarenju tog generacijskog cilja, kako smo ga nazvali, ulazak u Europsku uniju. Bilo je riječi o svojevrsnoj krizi u Europskoj uniji, problemima koje Europska unija ima, točno ima, ali ako pogledamo malo detaljnije, mnogi od tih problema Europske unije proizlaze iz problema koje su generirani u pojedinim državama članicama. Pa nije Europska unija kriva Grčkoj za ovo što se dogodilo. Krivi su oni lošom politikom. Pa i mi prije svega moramo postaviti sebi pitanje, a što smo mi to pogriješili da naše očekivanje od Europske unije nisu ispunjena? Da, istina je, politička kriza u Europskoj uniji, posebno izazvana ovog trenutka migrantskom krizom, terorizmom, postoji. Međutim, kažem, u prvom redu, razlog zašto mi recimo nismo povukli dovoljno sredstava iz Europske unije ne leži u Europskoj uniji, leži u nama. Slično i sa nekim drugim problemima s kojima se mi suočavamo, bilo bi potpuno pogrešno i kontraproduktivno za hrvatsku budućnost pokušati svaliti krivnju na Europsku uniju. Da, Europska unija je tu sa svojim dobrim i lošim stranama, vjerojatno sa prevelikom birokracijom, administracijom, sa vrlo kompliciranim sustavom, ne uvijek racionalnim sustavom. Sve su to velike, važne slabosti Europske unije koje dovode do pitanja uvijek da li više ili manje Europe. Pa onda imate zemlje poput Britanije koje su negdje na rubu izlaska iz Europske unije, dok opet imate druge europske države kojima je i danas Europska unija jedno sigurno utočište. Ja mislim da i mi možemo puno više dobiti od Europske unije nego što to danas činimo. Ako se koncentriramo trenutno na probleme Europske unije, najaktualniji su svakako ovi teroristički napadi koji su se dogodili, evo, zadnje u Briselu prije nekoliko dana. Je li time uzdrmana europska prijestolnica i neka načela na kojima ona na kraju krajeva čitava Europska unija i počiva? Gospođo Petir. Pa prije svega sve uzdrmano. Dakle, kad netko koristi oružje da bi ubijao nevine ljudske živote, kad nekom ništa nije sveto, onda možemo reći da jednostavno ova situacija koja se dogodila u Briselu, a i danas svjedočimo nekim novim eksplozijama, nije
dobra. Nije niti slučajno da je izabrana prijestolnica, dakle Bruxelles, iz razloga što su tamo osnovne evropske institucije i Evropski parlament i Evropska komisija i NATO, i to je bilo upravo ono što su teroristi najavljivali. Mene čudi nepripremljenost i nedovoljna reakcija, nepravovremena reakcija sigurnosnih službi, a gledajući to u kontekstu informacija koje su stigle iz Turske, iz Irana, čini se da su sigurnosne službe u Belgiji imale pravovremenu informaciju što će se dogoditi nakon uhićenja vođe napada, terorističkih napada u Parizu. Moglo se tako nešto i očekivati i morali su se bolje pripremiti. Danas, nažalost, imamo strah i nevjericu koja vlada među građanima Brisela, ali i građanima cijele Europe, i to nas sigurno tjera da razmislimo da li nam treba drugačiji pristup sigurnosne politici od one koju smo do danas imali. Mm-hmm. Gospodine Plenković, pokazuje li to onda da je potrebna nekakva zajednička politika Europske unije, odnosno zajedničke tajne službe, i tako da bismo trebali biti puno pripremljeniji na takve situacije? Pa terorizam kojim svjedočimo zadnjih 15 godina, kad gledamo nekoliko glavnih gradova Europske unije, je u biti postao, ne bih rekao svakodnevnica, ali jedan ciklički proces. Dakle, imali smo i London, i Madrid, i Kopenhagen, i Pariz, i Brisel. Imali smo, naravno, slična zbivanja gotovo svakih nekoliko dana u Turskoj. Događa se to i u afričkim zemljama, događa se to i na Bliskom istoku, Tunis i tako dalje, napadi na turiste u hotelima. Dakle, to je jedan fenomen gdje radikalizam takozvane islamske države djeluje i van Bliskog istoka, van Sjever Afrike, djeluje u samoj Europskoj uniji. Kako odgovoriti na tu prijetnju? Imamo nekoliko puteva. Jedan je da pokušamo riješiti probleme na izvorištu, dakle da se stabilizira situacija korištenjem kataloga naših instrumenata vanjsko-političkih, sigurnosnih, razvojnih, obrambenih na samom Bliskom istoku u suradnji s drugim partnerima i ključnim svjetskim državama. Međutim, to ide polako, ide vrlo teško. Drugi je onaj da zaštitimo našu unutarnju sigurnost. Bilo da je to jačanje kontrole vanjskih granica, usvajanje direktive o podacima, podataka putnika u avionima, koja je nažalost blokirana u parlamentu, uglavnom glasovima liberala i socijalista. Mi smo se kao Europska pučka stranka više puta založili. Razumijemo dilemu da li poštovati privatnost ili osigurati sigurnost građanima, ali nakon ovoliko napada mislim da ta dilema više ne postoji. Također treba razviti daljnje instrumente pravosudne suradnje, kazneno-pravne suradnje, suradnje obavještajnih zajednica. Iluzorno je govoriti o tome da će se, kao što ste vi rekli, stvoriti neka evropska obavještajna služba. Toga neće biti. Obavještajne agencije djeluju po svom defaultu za svoju državu. Međutim, jedan veći broj razmijenjenih pravodobnih informacija, njihova kvalitetna analiza, informacije o stranim borcima, njih trenutno ima 30.000 u Siriji i Iraku, iz Belgije ih je preko 500, nekoliko od ovih je bilo na Bliskom istoku, vratilo se. Sigurno je da oni nisu došli sada da bi bili humanitarni djelatnici nakon tog iskustva koje su dolje imali, i naravno treba spriječiti daljnju radikalizaciju. I tu je jako važno naći modele, možda ponuditi nešto hrvatskog iskustva u dijalogu sa islamskom zajednicom koji je kod nas izvanredan. Daleko je to od usporedbe sa Belgijom ili Francuskom, ali možemo neka svoja iskustva ponuditi. I u tom pogledu taj jedan cjeloviti pristup može na neki način dati određena rješenja. Da li su ovdje zakazale službe ili ne, ja ću vam reći primjer. Ja često putujem u Ukrajinu, budući da sam šef delegacije parlamenta za Ukrajinu. Vi na kijevski aerodrom ne možete ući kao u Brisel. Čim otvorite vrata, prolazite detektor, dakle nema ni teoretske šanse da bilo koji kofer uđe dublje od 2 metra od aerodromske zgrade bez da ga sigurnosne službe nisu pregledale. U Briselu toga nema, i ovo što se dogodilo praktički na vratima zračne luke. Mi to znamo jer smo tamo svaki tjedan, i to je veliki rizik. A ovo što je bilo u metrovu 500 metara od naših ureda, ne znam koja služba to može kontrolirati, jedino da se obustave te vrste javnog prijevoza. Gospodine Josipoviću, ugrožena je sigurnost Europe pa i šire, a Hrvatska u tom trenutku nema niti šefa tajnih službi. Sasvim sigurno ovo što se događa sa SOM nije dobro. Nije dobro za hrvatsku sigurnost, i tu je velika odgovornost onih koji donose odluke, mislim u prvom redu na premijera i gospođu predsjednicu, da konačno riješe tu dilemu ovako ili onako. S druge strane bih napomenuo da, kako je i gospodin Plenković rekao, ima nekoliko razina kako se utječe na sigurnost. Jedno je naravno pitanje
i tajnih službi, i policije. Ali politika je ta iz koje je terorizam i došao i na političkoj razini ga treba i rješavati. Kao prvo, mislim da je odnos Hrvatske države prema islamskoj zajednici u Hrvatskoj, a i obrnuto uzoran. On se ističe uvijek kao primjer sjajnih odnosa i treba zaista učiniti sve da to tako i ostane. Da ono što se događa izvan hrvatskih granica ne utječe na naš odnos prema sugrađanima muslimanske vjeroispovijesti, jer, kažem, suradnja je toliko dobra da postoji kao uzor na svjetskoj razini. Drugo, mislim da treba naravno i djelovanjem na kriznim područjima pokazati razum, treba pokazati takvu politiku koja vodi smirivanju i stabiliziranju zemalja u kojima terorizam zapravo ima svoje korijene, ali treba i preispitati politiku svoju. Tu je Hrvatska mala i nije osobito značajna, ali mislim da neke velike važne sile nisu vodile dobru politiku, vukli su se potezi koji su generirali nezadovoljstvo, nepravdam time terorizam, ali ničim, zaista ničim ne može pravdati. Ali zaista Zapad mora vidjeti što je postigao pod navodnicima svojom politikom, evo ako hoćete u Libiji, u Egiptu, u Iraku, u Iranu, u Afganistanu, Iran sam krivo spomenuo, dakle u Afganistanu, Siriji. Prema tome, tu su učinjene kapitalne političke pogreške koje su doprinijele rastu terorizma koje, još jednom ističem, se ne da, ali zaista ničim opravdati. Prema tome, razmišljanje, političko razmišljanje na duge staze, sposobnost da se predvidi što će biti posljedica ako povučemo potez A u nekoj od tih zemalja je ključno. Mislim da smo to jako zakazali, kad kažem mi, mislim na Zapad, pri tome je udio Hrvatske zaista tu mali. Hrvatska je gdje je mogla pomagala, mislim da je i naš angažman u Afganistanu isto tako uzoran, bio je u suradnji s našom islamskom zajednicom i tu smo mi dali jedan pozitivni doprinos. Dakle, naši limiti tu postoje s obzirom na našu veličinu i snagu, ali ta politička dimenzija, mogućnost da kroz institucije Europske unije, institucije NATO-a damo jedan pozitivni politički input, se ne bi smjele zanemariti. I mi ne smijemo imati kompleks male zemlje koja kao eto nema što reći u tim svjetskim krizama. Mm-hmm. Gospođo Petire, evo gospodin Josipović je istaknuo ključnu ulogu politike u svemu tome, pa imamo evo priliku saznati iz prve ruke koliko se duboko ide u te teme na ovim sjednicama, odnosno parlamentarnim skupštinama. Prije svega ja moram reći da sam nezadovoljna i često to iznosim na sjednicama, plenarnim sjednicama Europskog parlamenta sa djelovanjem Vijeća Europske komisije, jer smatram da uvijek moramo prvo krenuti od sebe. Sasvim je jasno da ukoliko Europska unija želi biti vjerodostojna i ako želi pomoći u razrješenju ovih sukoba, onda mora prestati poslovati sa onima koji te sukobe financiraju, koji financiraju džihadiste i teroriste. Tu nismo učinili veliki pomak. Dugačke i opetovane rasprave koje završavaju rezolucijama nisu odgovor koji Europska unija može i mora ponuditi. One jesu jedan korak, ali je nužna konkretna akcija. Sve dok u Vijeću nemamo suglasnost, vidimo da se države članice teško usuglašavaju, dogovaraju oko nekih možda manje bolnih tema, onda se bojim da nismo na pravom tragu da riješimo taj problem. Ja ne bih rekla da uloga Hrvatske kao, kako vole nazvati, male zemlje nije važna, jer želim podsjetiti da mi imamo najdužu granicu u ovom dijelu Europe, najdužu granicu Europske unije, i to upravo sa Bosnom i Hercegovinom, a da se u našem neposrednom susjedstvu okupljaju vehabije, da su organizirani centri za obuku boraca, da se evo i ovih dana, kako mediji prenose, čitamo i strašne prijetnje, tako da se, mislim, i Hrvatska tu mora malo snažnije angažirati i pratiti što se događa, jer imamo važnu ulogu ne samo zbog vlastite sigurnosti, nego zbog toga što smo i država članica Europske unije. Mm-hmm. Gospodine Plenković, što vi mislite o tome? Pa kada je riječ o raspravama, mislim da su one vrlo sadržajne, vrlo kvalitetne. Pred Europskim parlamentom su često i povjerenici i predstavnici države koja predsjeda, nekad i šefovi država koji dolaze, u krajnjoj liniji bili su baš nakon terorističkog napada u Parizu, nakon 25 godina zajedno tu i Angela Merkel i François Hollande. Poruke su vrlo jasne, vrlo
primjerene trenutku. Druga stvar, mehanizama i realnih mogućnosti djelovanja Europske unije u smislu da djeluje na terenu na Bliskom istoku. Dakle, Europska unija svoju obrambenu dimenziju razvija. Razvija je naročito zadnjih 20 godina, baš na temelju naučenih lekcija iz vremena Miloševićeve velikosrpske agresije na druge države bivše SFRJ. I tu je napredak izuzetno velik, gotovo jednak napredak kao i u suradnji u pravosuđu i unutarnjim poslovima. Upravo spoj te dvije domene aktivnosti Europske unije je zajednički nazivnik borbe protiv terorizma. Europska unija naravno nije ona udarna međunarodna organizacija koja aktivno djeluje na rješavanju kriza. Vidite da mnoge zemlje djeluju u Siriju i Iraku na temelju svojih odluka, na temelju neformalnih međunarodnih koalicija i u suradnji sa Sjedinjenim Američkim Državama, čak ni NATO kao takav ne djeluje koherentno. Prema tome, u tom pogledu, ovisno o tome da li je zemlja bila pogođena pojedinim terorističkim napadom, ona artikulira svoje djelovanje. Francuska je to krenula vrlo intenzivno raditi nakon napada u studenome. Mi sa svoje strane smo prije svega suzakonodavac kao europski zastupnici i možemo djelovati da stvorimo pravne preduvjete i možemo politički utjecati na raspravu i na procese. To je ono što radimo. Mislim da to dio našeg programa. U krajnjoj liniji to se vidi u svemu što smo trenutno izglasali, svako od nas tamo i kazali ili postavio zastupnička pitanja. Ako mogu samo jednu rečenicu dodati. Da, to je sve točno i apsolutno se slažem, ali je sve presporo. Nama je trebalo godinu i pol da donesemo rezoluciju kojom bi osudili genocid koji se provodi nad kršćanima na Bliskom istoku. Dakle, mehanizmi su poprilično spori, dok na dnevnoj razini gubimo na tisuće i tisuće ljudskih života. I to je ono što mene brine i to je ono što ja kritiziram. Naravno da zastupnici u Europskom parlamentu nemaju izvršnu ulogu. Mi možemo upozoravati, ali rekla sam, Vijeće i Europska komisija tu mogu učiniti puno više, a sve ide jako sporo dok ljudski životi na dnevnoj razini nestaju, gas. Mm-hmm. Htjeli nešto dodati, gospodin? Evo, to je jedna od tih primjedbi na institucije Europske unije, ta silna sporost, kompliciranost procedura, pa i ulaženje u neke detalje, onako malo kao šala se ističe koliko krumpir treba biti velik, naravno pretjeruje se, ali neke potpuno bespotrebne stvari se normiraju i ulazi se u neku nadležnost koja bi u pravilu puno bolje funkcionirala kao lokalna. S druge strane, evo, neki globalni problemi koji bi morali biti predmet zaista nadležnosti europskih institucija, nikad kraja u odlučivanju. Zato mislim da će doći vrijeme koje će onda možda odagnati ovakve neke inicijative kakve imamo u Velikoj Britaniji, napas da se izlazi iz Europske unije, da se zapravo dovode u pitanje temelji europskog jedinstva. Dakle, da se ipak preispita gdje su granice te nadležnosti i gdje, u kojim područjima treba više Europe. Mm-hmm. Jer sam ja sasvim siguran da u nekim područjima treba više europske nadležnosti i mogućnosti odlučivanja, a gdje manje, gdje Europa naprosto treba reći, gle, mi smo jedna velika naddržava, ako tako mogu uvjetno reći, i mi se s tim nećemo baviti, pustimo to nacionalnim državama da rade. Mm. Ako se, odnosno u kontekstu Europske unije, moramo se dotaknuti i hrvatskog blokiranja Srbije na putu u EU, kako je ozračje u Europskoj uniji sada po tom pitanju oko ulaska Srbije i kakve su uopće reakcije na to srpsko negodovanje zbog hrvatskih zahtjeva u pregovorima? Ja pozdravljam odluku naše hrvatske vlade da postavi konačno uvjet Srbiji da promijeni sporni ZORS, posebno u člancima 2 i 3, jer je točno da si Srbija uzela ovlasti Malog Haga i da je taj zakon prijetnja za sve hrvatske branitelje. Oni su dolazili ne samo iz Republike Hrvatske, nego iz 18 država članica. Ja sam tako nešto predlagala i bivšoj vladi, razgovarala sa ministricom vanjskih poslova. Zahvaljujući evo kolegama koji su me podržali u Europskom parlamentu, moja inicijativa je prošla i Akademija pravnih znanosti Republike Hrvatske napravila je analizu tog zakona, ovjerenu međunarodnim recenzijama koje su upravo pokazale da takav zakon je suprotan poredbenom međunarodnom i kaznenom pravu i da u stvari se Srbija uzima ulogu kakvu ne može imati, što smo vidjeli na primjeru
našeg hrvatskog branitelja Veljka Marića. Prema informacijama koje imamo, 300 hrvatskih branitelja može zadesiti ista sudbina. Tako da mislim da je ovaj potez hrvatske vlade dobar, on je državnički i dobrodošao je. Srbija, ako želi biti dio evropske obitelji, mora poštivati neka pravila, ne može igrati van igrališta. Mm-hmm. Gospodine Josipović, biste li vi to napravili da ste bili u mogućnosti? Zato što nije ovo sasvim točno kad govorimo o pravnom aspektu. Jedno je pitanje univerzalne nadležnosti i univerzalnu nadležnost za pojedina kaznena djela najteža, posebno kada je riječ o genocidu, ratnim zločinima. Mnoge evropske države imamo i mi na određeni način. Ali ne tome, ovakav zakon. Polako. Dakle, kod njih je nešto druga dikcija, ali sadržaj nije bitno drukčiji od onoga što postoji u nekim drugim zemljama. Belgija je imala problem sa Izraelom, ako se sjećate, kada je po jednoj inicijativi pokrenula. Isto je politički problem postao. Prema tome, manje je problem u samom zakonu koliko u praksi, u tendenciji da se zloupotrebljava. Evo, govori se o toj optužnici protiv gospodina Šeksa, koja je zaista nakaradna. Dakle, tu su vlasti u Srbiji zloupotrebile tu nadležnost. Ja sam svojevremeno predlagao rješenje za taj problem, veliki problem, i to tako da sam predlagao, i to je na neki način sam sa predsjednikom Tadićem i bio dogovorio jedan sporazum po kojem se nikad više tako nešto neće dogoditi. Dakle, da se institucije koje inače postoji univerzalna nadležnost, da se ne zloupotrebljavaju i da uvijek kada postoje optužbe se sudi u državi odakle je navodni počinitelj djela. Mislim da ćemo mi politički gledano moći inzistirati prema zakonodavstvu Srbije samo do one razine što mi imamo u zakonodavstvu. Mi nećemo moći ići preko toga, mislim moćemo blokirati, dakle kao što je INA Slovenija neprijavljeno blokirala, ali mislim da je puno važnije da spriječimo da se ikada, zaista ikada pravosuđe i u Srbiji, i u Hrvatskoj ili bilo gdje drugdje zloupotrebljava u političke svrhe. Jel? Gospodine Plenkoviću, je li ovo bio dobar potez hrvatske strane? Koje je vaše mišljenje o svemu? Prvo, ja još nisam siguran da je blokada nastupila. Dakle, vodimo računa o vrlo brzoj medijskoj interpretaciji onoga što je ministarstvo odgovorilo jednom mediju na upit, a drugo je što je urednik stavio u naslov. Dakle, ja riječ blokadu moram priznati u pažljivom iščitavanju tog priopćenja nisam vidio. Ono što sam vidio je vrlo jasan artikuliran stav ove hrvatske vlade, da je zakon o kojem je govorila kolegica Petir politički problem. I on jest politički problem za nas. Vodimo računa o tome, dakle, da je Srbija taj zakon donijela 2003. Nije ga ona donijela zato što ga je htjela donijeti. On je donesen na temelju enormnog pritiska međunarodne zajednice, jer se većina optuženika, bilo u Hrvatskoj, bilo u Bosni i Hercegovini, nalazila u Srbiji. I nalazila se tamo bez da su tijela vlasti Srbije na bilo koji način njih procesirala. Dakle, to je bio prvi razlog. Druga je stvar što su formulacijama u tom zakonu Srbija je sebi praktički prepisala nadležnost koju ima Međunarodni kazneni sud za bivšu Jugoslaviju. I na taj način, ako se Međunarodni kazneni sud gasi, što ostaje? Ostaje nadležnost, zakonska, regionalna, hibridna nadležnost Srbije. Naravno da mi gledamo Srbiju kao državu agresora na naš teritorij. Oni su nama imali okupiran teritorij, vodite računa, 7 godina. Dakle, nije to sada da je univerzalnu jurisdikciju krenula u ovom slučaju primjenjivati Francuska, Belgija ili bilo koja druga zemlja. Riječ je o zemlji koja je bila agresor. I zbog toga je nama to neprihvatljivo. Ne može neko 2010. reaktivirati optužnice vojnog tužiteljstva Jugoslavenske narodne armije. To je politička provokacija. Zato je donesen zakon o ništetnosti. Drugo pitanje, procesiranje ratnih zločina. Dakle, procesiranje ratnih zločina, bez obzira kojih je počinio, treba se učiniti, a na temelju informacija, dokaza, i to mora raditi nadležna državna odvjetništva, policija i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini i drugdje. Mi smo ovu inicijativu, kolegica Petir, ja i još nekoliko kolega koji su zaista čvrsto željeli da ju međunarodno pravno po prvi put u biti emancipiramo u dokumentima Europske unije. Taj zakon nigdje u vezi Srbije nije bio spominjan do ove dvije rezolucije, i ove godine i prošle godine. Mi smo na taj način poslali Srbiji jednu političku poruku. Imamo problem. Mi smo možda ostali malo izolirani, jer naši prirodni saveznici u tom slučaju trebali su biti kolege iz Slovenije, oni nisu reagirali jer nemaju konkretnih slučajeva. Da je recimo negdje aktivirana optužnica za srpanj 1991. pa da su se na njoj našli, evo govorim na pamet, Janez Janša, Igor Babčar, Jelko Kacin ili neko takav,
E onda bi sigurno slovenski zastupnici drugčije reagirali. Prema tome, mi smo otvorili politički prostor, poslan je vrlo jasan signal Srbiji. Mi smo sada u fazi da se radi o evaluaciji takozvanih mjerila za otvaranje poglavlja 23, na koje svaka država članica, pa i Hrvatska, ima mogućnost stavljanja određene analitičke rezerve, odnosno njeno skidanje. Nova metodologija pregovora daje mogućnost Hrvatskoj da u takozvanim međumjerilima u poglavlju 23 postavi ovo pitanje i artikulira ga. To moramo učiniti u suglasnost sa Europskom komisijom i na to moraju pristati ostale članice. Dakle, želimo da se taj problem riješi. On se može riješiti ili da se promijeni taj zakon, premda onda ostaje kazneni zakon koji također tamo ima univerzalnu jurisdikciju, a drugo, cjelovito rješenje jednim bilateralnim sporazumom koji bi onda vrlo precizno definirao da se ovakvi slučajevi kao što je bio Purda, kao što je bio Marić, kao što je ranije bio Divjak, kao što je bio Ganić, nije to samo slučaj sa Hrvatskom, spriječi. I to je poanta našeg političkog djelovanja. Izvolite, gospođo Petir, pa gospodine Josipović. Htjela sam samo reći da se nikako ne može uspoređivati blokada koju je Slovenija dala Hrvatskoj sa ovim slučajem, zbog toga što pitanje, nerješeno pitanje između Hrvatske i Slovenije je bilo bilateralno pitanje. Ovdje imamo slučaj da smo imali hrvatske branitelje koji su dolazili iz 18 država članica, što znači da ako skroz svedemo sve na razumljiv jezik, to znači da Srbija može uhititi Francuza i Njemca i Bugara koji je branio Hrvatsku i bio na hrvatskoj strani. To više nije bilateralno pitanje, nego je onda međunarodno pitanje i aspekt je potpuno drugačiji. No, pitanje Zorza nije jedino pitanje koje je problem. Problem je naravno nepoštivanje prava hrvatske nacionalne manjine u Srbiji, posebno u Vojvodini, gdje se odriču elementarna prava od toga da se ne poštuju sporazumi, da Hrvati nisu u tijelima javnog upravljanja što bi trebali biti prema sporazumu, da im se odriče pravo na hrvatski jezik, da nemaju udžbenike na hrvatskom jeziku, da su diskriminirani u svakom pogledu. I to je isto pitanje s kojim se hrvatska vlada mora pozabaviti. Mm-hmm. Izvolite, gospodine Josipović. Mislim, drago mi je da je gospodin Plenković spomenuo upravo taj bilateralni sporazum. O tome sam puno govorio, jer će on za mene to jedino rješenje. Dakle, mislim da nijedna, i zato je i gospodin Plenković rekao da se mi nalazimo u svojoj vrsnoj, da recimo malo izolaciji, zato jer ćemo teško moći tražiti da se netko odrekne pravnog rješenja, zakonskog rješenja koje postoji praktično u svim ili skoro svim evropskim državama, istina u jednoj drugoj formi. Točno je da je formulacija u tom zakonu politizirana i da iritira, apsolutno. Prema tome mislim da je pravi put da s jedne strane se od Srbije traži da i dikcijom i načinom uređenja pitanje te univerzalne jurisdikcije svede na onaj standard koji je više manje u svim ili većini kaznenih prava evropskih zemalja, a s druge strane mislim da je za nas dobro da inzistiramo na jednom takvom sporazumu gdje bi se izbjegli slučajevi kakve smo, evo, nažalost, viđali u povijesti. Kada je riječ o pravima hrvatske nacionalne manjine, ja sam dva puta posjetio hrvatsku nacionalnu manjinu u Srbiji, gore na sjeveru Vojvodine, i zaista problema ima. Ima ozbiljnih problema i ne drži se Republika Srbija svih onih uzanci koje su postignute sporazumom između Hrvatske i Srbije. Na tome treba inzistirati i naravno uvijek tu treba i svojim primjerom, odnosno prema nacionalnim manjinama, pokazati što su to visoki standardi. Pri tome ne mislim samo na srpsku nacionalnu manjinu, srpsku zajednicu u Hrvatskoj, gdje znamo isto tako ima problema, nego i na druge zajednice. U Hrvatskoj ih ima puno, ima ih 21 ili 2 po nekim tvrdnjama, tako da svim tim manjinama moramo i mi dati ona prava koja očekujemo da se hrvatskoj manjini daju drugim zemljama. Pri tome bih još rekao da položaj hrvatske nacionalne manjine u Srbiji nije jedini o kojem treba razgovarati. Postoji hrvatska nacionalna manjina i u nekim evropskim zemljama u kojima čak i nije dobila status nacionalne manjine i mislim da će i to biti pitanje o kojem će hrvatske vlade konačno morati početi voditi računa. Imate primjera u kojima mi priznajemo, odnosno i manjini ovdje, status manjine sa svim pravima. Poprilici sličan broj Hrvata u tim drugim zemljama nema ta prava. Prema tome, vanjska politika bi konačno i tu morala nešto reći. Mm-hmm. Moramo se dotaknuti i jučer izrečene presude Radovanu Karadžiću, zbog kojeg u Srbiji vlada opće nezadovoljstvo i negodovanje. Hoće li to otežati pregovore i pristup Srbije Europskoj uniji?
Presuda Radovanu Karadžiću kao političkom lideru bosanskih Srba je izuzetno bitna za uopće povijesno razumijevanje svega što se zbivalo od 1990. do danas. Ona dolazi kasno. Evo, što smo govorili malo prije, gospodin Dabić, pod navodnicima, je bio u Srbiji, nije bio u Americi, dok je malo drugčije izgledao, a sada je kao gospodin Karadžić osuđen na 40 godina. Sama visina kazne je nešto što je prosudilo raspravno vijeće. Naravno da ako gledamo emotivno, ako znamo što se sve dogodilo, da je samo Srebrenica, a kamoli sve ostalo što se zbivalo u Bosni i Hercegovini, reći ćemo svi da je to malo. Međutim, ako gledate logika raspravnog vijeća, u biti slijedi prilično logiku ranijih presuda i Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju i Međunarodnog suda pravde. Tako da je referenca na genocid vezana na Srebrenicu i to još jednom ponovljeno. Mislim da u političkom smislu, vidjeli smo i te inicijalne reakcije koje dolaze iz Beograda, iz Republike Srpske, jedna velika nervoza. Dakle, nema više onoga što smo malo ovog ljeta, ako se sjećate, oko 20. godišnjice Oluje, vidjeli svojevrsni povijesni negacionizam i revizionizam od strane Beograda. Prvo, dakle, protivljenje rezoluciji Vijeća sigurnosti koju su Britanci htjeli provući, mi smo osvojili u Europskom parlamentu, pa reference na Oluju, što je Oluja bila i tako dalje. Mislim da je ova presuda mnoge stvari stavila na svoje mjesto. Ona će na jedan politički način pridonijeti daljem promišljanju budućih ustavnih reformi u Bosni i Hercegovini. Ipak je Republika Srpska nastala na temelju ratnih osvajanja. Dakle, to je ključna poruka. Ako je glavni lider tadašnje Republike Srpske danas osuđen po 10 od 11 točaka optužnice na 40 godina, pa onda to ostavlja velike dvojbe u smisao da li baš pola zemlje treba biti na taj način organizirano u ovom trenutku. Gospodine Josipović, vaš komentar na presudu? Evo, nažalost, predugo je trajalo. Učinak presude i pravosuđa nije samo sadržaj presude, nego i vrijeme. Dakle, bilo bi puno bolje da je ovakve presude došlo pred 5 ili više godina ili na kraju samog rata da je bilo moguće. Dakle, presuda zaista ima sve ove konotacije o kojima je bilo riječi. I ono što je posebno važno i indikativno, s jedne strane reakcije u Bosni i Hercegovini, to je posebno važno, i naravno u Srbiji. Pitanje je bilo da li će za Srbiju ova presuda, odnosno odnos prema presudi, imati kakve posljedice u odnosu na evropske ambicije. Mislim da će barem kratkoročno način kako će najviša državna tijela popratiti tu presudu biti određeni signal. To je ostalo bilo i kod nas kad smo mi dočekivali neke haške presude. Sjetite se prvostupanjske presude generalu Gotovini. Dakle, to će se jako pomno slušati u Briselu i u evropskim prestolnicama. I drugo, ono što mene posebno brine je reakcija u Bosni i Hercegovini. Vidjeli smo da je gospodin Karadžić dobio svojim imenom nazvan dom za studente samo dan pred presudu. I to je strašna poruka. To je poruka o tome da jedan dio Bosne i Hercegovine nije prepoznao te strašne političke i pravne grijehe iz prošlosti. Da nije prepoznao i nije se suočio s činjenicom genocida i svih tih drugih strašnih zločina kojima zapravo nema kraja. Haške presude su obuhvatile samo manji dio. Da, točno je. Bilo je zločina i na drugim stranama. Sve je to točno. U ratu se događaju takve stvari. Međutim, svaka presuda treba onome kome je adresirana na neki način dati poruku, a to da dom dobije ime po njemu je vrlo loš znak. Vrlo loš znak. Izvolite, gospođo Petir. Radovan Karadžić je ratni zločinac i zasigurno ja sam očekivala da će dobiti doživotni zatvor za zločine koje je počinio, jer je doista on nakon Miloševića u stvari bio prvi lider koji je provodio tu velikosrpsku agresiju i odgovoran je za nju. Srbija bi se trebala čuvati radikalizacije javnog prostora. Kolega Plenković i ja smo uložili amandmane koji su usvojeni na rezoluciju o izvješću o napretku Srbije, gdje smo upravo upozorili na taj moment, jer sjetit ću vas da oni glorificiraju i rehabilitiraju Dražu Mihajlovića. Dakle, oni jednostavno ne shvaćaju da u Europi takva retorika ne može proći, da se moraju na drugačiji način pozicionirati, a i ovo otvaranje doma, mislim da je to sve na tragu onih poruka za koje smo mislili da ih je Srbija i njihovi predstavnici davno ostavila iza sebe. Ako se tako nastavi, bojim se da će oni ozbiljno ugroziti svoj
evropski put, što je prije svega loše za Srbiju. Isto tako slažem se apsolutno sa kolegom Plenkovićem da ovakva jedna presuda sigurno će biti dobar temelj za razgovor, za nadogradnju Dejtonskog sporazuma koji mora doživjeti svoju nadogradnju i za revidiranje tvorevine koja se zove Republika Srpska. Imamo i dva telefonska poziva. Dobar dan, izvolite. Halo, čujemo se, dobar dan. Da, dobar dan, lijepi poziv. Možete malo glasnije, molim vas, pričati, ne čujemo vas dobro. Dobar vam dan, lijepi pozdrav. E, izvolite, čujemo vas. Ovako, jedno pitanje bi imao za gospođu Petir i gospodina Plenkovića i jedno pitanje bi imao za gospodina predsjednika Josipovića. Izvolite. Josipovića, da. Prvo pitanje bi bilo za vaše goste u Europskom parlamentu koji su u Srbiji je na vlasti, na primjer, četnički pokret sa socijalistima gospodina Dačića koji je nasljednik Miloševićev i cijela politika je ostala gotovo ista osim što se sada ne ratuje. Prema tome, ovo blokada se treba nastaviti. Srbija dok se ne uljudi i ne civilizira kao i sve druge zemlje ne prihvati standarde, u svakom slučaju ne može napredovati prema Europskoj uniji. Pa vas molim još jedanput da mi to pojasnite, hoćete li na tome insistirati. I drugo pitanje što se tiče gospodina Josipovića, da li sada kad je vidio što je Dodik napravio i cijela politika njihova u Bosni i Hercegovini, da li ga je sram što je svirao klavir u Banja Luci njemu? I da li se zalažete, gospodine Josipoviću, da se ukine takozvana Republika Srpska koja je nastala na genocidu? U redu, gospodine, morate malo skratiti, razumjeli smo što... U redu, hvala vam puno, imamo još jedan poziv. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, vama i vašim gostima. Ja bih ovako samo rekla vašim gostima, neka uzmu sve novo, kako se zove to, pismo, pa neka pročitaju šta će biti svega, bude rata, bude poplava, bude svega. Mene nije čudo ništa što se to dešava. Neka čitaju malo Bibliju, pa će u Bibliji sve razumjeti i sve u Bibliji lijepo piše. A vama čestitam Uskrs svima i da ga provedete u miru i zdravlju. Hvala lijepa, gospođo, na pozivu, na lijepim željama. Da, idemo pitanje po pitanje. Ja ću svakako, a vjerujem i svi moji kolege, dalje insistirati na tome da Srbija, ukoliko želi nastaviti svoj evropski put, mora zadovoljiti određene uvjete. Već sam spomenula, po meni, ukidanje članaka 2 i 3 ZORZE je nešto što je ključno, poštivanje prava hrvatske nacionalne manjine u Srbiji, povrat našeg otuđenog kulturnog blaga, rješavanje pitanja nestalih. Dakle, to su neke od tema na kojima treba raditi, na kojima hrvatska vlada mora inzistirati. Gospođi koja nam je zaželjala sretan Uskrs i ja njoj i svim gledateljima želim sretan Uskrs, jer Uskrs je blagdan nade, a mislim da nam je nada ovog trenutka doista važna u nestabilnim okolnostima u kojima živimo. Mm-hmm. Gospodine Josipović, bilo je jedno pitanje za vas. Dakle, evo gospođi, prvo, svrha mog posjeta Banja Luci nije bilo sviranje klavira, nego nešto puno važnije za Hrvatsku i za regiju, stvaranje dobrih odnosa. I zbog posjete, dakle moje posjete je olakšan položaj Hrvata, doneseni su pravni akti koji su odgodili onaj famozni porez kojim bi Hrvati ostali bez imovine. Nakon ili mojih odlazaka u Bosnu i Hercegovinu, tamo su se znatno relaksirali odnosi, bili su bolji u vrijeme kad sam ja vodio vanjsku ili su vodio vanjsku politiku nego što su to ikada bili prije i poslije. Dakle, riječ je o tome da se vanjska politika mora voditi na način da se stvaraju mostovi, pa i s onima s kojima se ne slažete, da morate tražiti zajedničke putove kako da probleme izgladite, a ne biti stalno u konfliktu i tjerati mak na konac u svemu. Postoje naravno granica principijelnosti koju ne smijete preći, ja ju nikad nisam prešao. A ključno je da, to je vezano za drugi dio pitanja gospođe o Republici Srpskoj, ne želim ja biti taj koji je ni za ni protiv Republike Srpske, kao ni za ili protiv drugog, petog, sedmog ili dvadesetog entiteta u toj zemlji. Ovdje se mi moramo odreći ambicija da krojimo unutarnje uređenje Bosne i Hercegovine. To nam nikad nije donijelo dobro. Nikada nam nije donijelo dobro. Prema tome, pustimo mi neka u Bosni i Hercegovini i uz našu pomoć, ako je trebaju, sami urede odnose i naprave jednu dobru funkcionalnu državu gdje će sva tri naroda
osjeća da su kod kuće, gdje će svaki pojedinac koji možda i ne pripada jednom od ta tri naroda znati da je u svojoj domovini sa svim mogućim ljudskim i drugim pravima. Prema tome, evo ja molim gospođu da se fokusira na nešto dobro i pozitivno, da ne traži loše konotacije u nečemu što je bilo dobro. I ja bih volio da evo i vlade i predsjednica Republike nastave tu politiku pomirenja i građenja dobrih odnosa, jer samo tako će se promijeniti i odnosi u Bosni i Hercegovini. Gospodine Plenkoviću, izvolite. Prvo, dvije točke. Prva je o Srbiji, a druga o Bosni i Hercegovini. Kad je reč o Srbiji, ja dosta često imam kontakte i sa njihovim političarima i sa njihovim diplomatima. I mislim da pristup koji Hrvatska mora imati prema Srbiji mora biti vrlo transparentan i vrlo jasan. Postoji nekoliko tema koje je rekla kolegica Petir, koja inače Hrvatska država kontinuirano smatra da su otvorene, da ih moramo rješavati. Neka od tih pitanja su zaista predugo na dnevnom redu. Čak ni pitanja nestalih 20 godina skoro nakon kraja rata nisu do kraja, nakon agresije na Hrvatsku, nisu do kraja riješena. Da ne govorimo o pitanju zaštite manjina, provedba tog sporazuma, bilateralne komisije, rješavanje pitanja granice na Dunavu. Dakle, ima tu brojne teme koje imaju prije svega bilateralni karakter i jednu međunarodnu pravnu dimenziju. Dio tih tema je povezan sa pravnom stečevinom Europske unije i sa europskim vrijednostima. Nitko od nas a priori ne želi blokirati Srbiju, onemogućiti joj proces, ali želimo iskoristiti proces transformacije Srbije, jer to proces pristupanja jest za svaku zemlju, da se određena pitanja riješi. Jedno je ovaj zakon o kojem smo rekli, za koji je za sve nas u biti neprihvatljiv. Nema nikoga u Hrvatskoj ko će pohvaliti taj zakon, to je sasvim jasno. A s druge strane smo jako, jako svjesni koja vrsta transformirane političke elite trenutno vlada Srbije. Dakle, 2008. kada su tadašnji radikali postali naprednjaci, nije bila prije 100 godina. To je doslovno bilo jučer. Iako smo mi svega toga svjesni, na nama je zadaća da tu političku genezu, evoluciju politike u Srbiji i stranaka objasnimo našim partnerima. Vodite računa da vrijeme prolazi. Oni koji su danas u Europi nemaju veze sa ljudima koji su tamo bili 90. i 91. Promijenili su se. Ne sjećaju se mnogih procesa. Idući tjedan bit će presuda Šešelju. Sjećate se kako smo reagirali nakon što ga je raspravno vijeće pustilo iz zdravstvenih razloga. On je hiperaktivan više od godinu dana, gdje je žalbeno vijeće naložilo raspravnom da se njega vrati, a sudac raspravnog vijeća nije ispoštovao praktički odluku više instance. Dakle, to je određeni problem. Transparentno da, ali pitanja identificirati, reći ih otvoreno, izvolite ih riješiti, sada je trenutak. Kad je reč o Bosni i Hercegovini, mi smo zaista svi, evo nama je to bilo u platformi našeg političkog programa, stavili Bosnu i Hercegovinu kao politički prioritet broj jedan našeg djelovanja. Ne samo radi Hrvata kao jednog od tri konstitutivna naroda, nego radi Bosne i Hercegovine u cjelini. Biskup Komarica, kardinal Puljić bili su u Brislu 1. prosinca, imali smo veliku konferenciju gdje smo emancipirali pitanje povratka Hrvata i Bošnjaka u Republiku Srpsku. Tu su podaci porazni, katastrofalni. Za vrijeme popisa vidjeli smo o čemu se radi. Praktički su iščezli. To su zaista, zahvaljujući jednom entuzijazmu koji je neviđen kakav ima biskup Komarica, zadnji trzaj da oni tamo ostanu. Međutim, moramo raditi pritisak i sa sredstvima Europske unije omogućiti i fizički i sigurnosno, a i u smislu obnove taj povratak. To naravno nije lako što godine prolaze. A drugo je, želimo cijeloj Bosni i Hercegovini pomoć da ide brže prema Europskoj uniji. Napravili smo izuzetan diplomatski napor prema Nizozemskoj, koja nije baš bila oduševljena da Bosna i Hercegovina podnese zahtjev, ali to se dogodilo 15. veljače i sad ćemo im pomoći da idu i odluke i o davanju mišljenja komisije, kasnije statusu kandidata, otvaranju pregovora. A što se tiče ustavne reforme, u našim rezolucijama su nekoliko bitnih načela. O budućem ustrojstvu mi kao potpisnik Daytona možemo reći što mislimo. Ne moramo se mi bojati reći mislimo da bi trebalo ići tako. Danas, naravno da ne možemo mi odlučivati za građane Bosne i Hercegovine ni narode, ali možemo sugerirati, neka to bude na načelima federalizma, decentralizacije, supsidijarnosti, legitimne zastupljenosti. Popravimo nešto što je prije svega bio mirovni sporazum, a ne ustav donešen kako bi to bilo normalno. Evo, približavamo se kraju našeg razgovora, nažalost nemamo baš više vremena. Gospodine Josipović, moramo iskoristiti priliku kad vas već imamo ovdje da vas pitamo vezano za ovu aferu MIG-ova koja je u zadnje vrijeme, zadnjih nekoliko dana aktualna. Vi ste tada bili predsjednik kada su oni išli na remont. Evo, vaš komentar na ovo što se događa i dakle, tko je odgovoran, tko bi trebao odgovoriti?
Prvo, ja sam bio predsjednik u vrijeme kad provedena javna nabava, koja je, evo, po svemu sudeći bila korektno provedena. Ured predsjednika, inače, ni ja osobno nismo sudjelovali ni u toj korektnoj javnoj nabavi, ni kasnije. To naprosto nije posao vrhovnog zapovjednika. Dakle, išlo je po upravnoj liniji ministarstvo, dok na glavni stožer i vrhovni zapovjednik s tim nemaju ništa. Sporni događaj je preuzimanje tih navodnih jemenskih migova, to iz vremena predsjednice Grabar-Kitarović, ne iz mog vremena, koja isto vrlo vjerojatno nije imala nikakvog utjecaja i nikakve mogućnosti kontrole, jer neko nije to posao predsjednice države. Jel? Prema tome, ako je bilo kriminala, ja neću ovdje trčati pred rudo, on se dogodio negdje u onim strukturama koje su neposredno realizirale posao ili barem nisu provele dovoljno nadzor i kontrolu onoga što je obavljeno. U vrijeme kada je došlo do prvih povrataka tih migova ili je trebalo doći nekih od njihovih naših koji su išli na remont, bilo je nekoliko slučajeva gdje se odbijalo primiti zrakoplove jer nije bilo sve onako kako treba. Dakle, tada je sustav nadzora i kontrole, barem koliko je evo bilo poznato javnosti i meni osobno, funkcionirao. Što se dogodilo da je 15. Ali kad su ti migovi dolazili, propušten nadzor, iako je točno da su zaista pribavljeni ili dovezeni stariji avioni nego što je deklarirano, da su prekucane šasije i tako dalje, onda je to odgovornost onih koji su u Ministarstvu obrane provodili, tehnički provodili prijem i realizaciju ugovora. Prema tome, evo, stvar je pred DORH-om, u Ministarstvu obrane sasvim sigurno po stručnoj liniji kontroliraju i zato, evo, ja bih se suzdržao od toga da ovog trenutka vičem da je neki veliki kriminal, možda je, možda zaista je, ali pustimo da u miru obave posao sva nadležna državna tijela, mislim na vojnu policiju, mislim na DORH i na tehničku kontrolu, ima inspektorat obrane, koje mora pokazati što se tu zaista dogodilo. Pa evo, s ovim ćemo danas završiti. Hvala vam puno na sudjelovanju u emisiji. Poštovani gledatelji, vidimo se za nekoliko trenutaka.